dopuštam sebi da budem vitka i zdrava. Sijem mislima zrno iz kojeg će procvjetati najljepši cvijet, a to je moje vitko tijelo. Čestitam sebi na svemu što svaki dan radim za dobrobit svoga tijela, misli i promjena fokusa, promjena uvjerenja. Božanski sam vođena u ovom procesu dostizanja svoje idealne težine. Pronalazim radost i sreću u šetnji. Danas sam odlučila da ću napraviti 10.000 koraka. Uživam u šetnji i svakom koraku kojeg napravim. Koraci me čine sretnom. To mi je veće zadovoljstvo nego hrana. Volim na satu pratiti svoje korake. Volim kada pratim i na satu vidim sve veće korake koje napravim. Danas mi je fokus na mnoge druge stvari. Fokus o hrani je sada sjena. Sada razmišljam odjeća kako će da mi stoji. Kako skidam kilograme. Fokus mi je na tome, a ne na hrani. Moj fokus je na predivnoj odjeći i vitkom tijelu. Odjeći koja mi savršeno stoji, sada u nekoj novoj, ljepšoj, zdravijoj figuri. Osjećam se sjajno i ispunjeno nakon puno napravljenih koraka. Koraci i lijepa odjeća su sada moji novi prijatelji. Razvoj gubitka kilograma zavisi Svjesna sam da razvoj gubitka kilograma zavisi i od mojih napravljenih 10.000 koraka. To mi ulijeva veliki entuzijazam. Sada je fokus na hranu moja prošlost. Fokus je na divnoj odjeći i mojoj vitkoj liniji. Svojim mislima i fokusom kreiram savršenu vitku liniju.
Mir i harmonija su svuda oko mene. Volim da šetam. Sve što mi stvara nelagodu, napuštam. Ja sam voljena i sigurna, gdje god da krenem. Osjećam se fenomenalno u svom tijelu. Divno je biti zdrav i vitak. Divno je praviti nove korake. Napuštam sve ljude zbog kojih ne rastem. Ljude koji nemaju razvijenu svijest i koji ne žele na sebi da rade. Uživam u svakom napravljenom koraku i pozitivnim ljudima koji sada biram. Oslobađam se potrebe da kritikujem sebe i druge. Umjesto toga biram da uživam u prelijepom danu i koracima koje pravim. Sva voda u tijelu me napušta. Kad god sam u prilici, ja hodam. Biram praviti obroke bez brašna i šećera. Od sada ugađam samo sebi i to nije sebično. Podržavam sebe na putu svakodnevne transformacije i ličnog razvoja. Izgledam magično dok se gledam u ogledalo. Prepuštam se na svom putu dostizanja savršene figure. Fokus mi je na prelijepom danu i koracima kojim koračam. Uživam u tome. Pružam sebi ono što me čini zdravijom i fizički i duhovno. Odlučujem da svaki dan pišem ove afirmacije. To mi pomaže da se fokusiram na svoj cilj. Redovno vježbam i to me čini sretnom. Redovno vježbam i osjećam neizmjernu radost zbog toga. Kad sam ja sretna, i moje tijelo je sretno i postaje sve mršavije i ljepše. Sa lakoćom postižem svoju savršenu figuru. Sa lakoćom sprovodim odluke o zdravom načinu ishrane, bez brašna i šećera. Ovaj puta stavljam sebe na prvo mjesto i ono što mome tijelu od hrane odgovara. Pravim obroke za sebe i to nije sebično. Od danas sam sebi i svom tijelu na prvom mjestu. Dok koračam, uživam u današnjem danu
Spremna sam da prevaziđem sopstvena ograničenja. Što se više razvijam iznutra, fokusiram na korake, to ljepše i vitkije izgledam s polja. Svakim danom izgledam sve ljepše i privlačnije. Sijam s polja jer sijam iznutra. Napuštam sve ono što mi pokušava urušiti moj sjaj. Svakog dana sve sam bliže svojoj idealnoj kilaži. Sve sam bliže svome cilju. Fokus mi je na vitkoj liniji. U svakom danu pronalazim način da pokrenem svoje tijelo. Važno mi je da se osjećam dobro. Uvijek sam bezbjedna. Život me voli. Uživam dok danas koračam laganim koracima. Dozvoljavam sebi da budem vitka. Ja sam ovdje i sada. Izgledam magično dok se gledam u ogledalo. Svakim danom izgledam sve ljepše i privlačnije. Sijam s polja jer sijam i iznutra. Uvijek sam bezbjedna. Život me voli. Ja sam ovdje i sada.